Bara. Jedre. Za novine, novinare udruge Stanak, povodom naše prijave Europskoj komisiji protiv Republike Hrvatske zbog kršenja ugovora o Europskoj uniji i kršenja ugovora o funkcioniranju Europske unije, a koje je počinio Vrhovni sud Republike Hrvatske u oglednom postupku vezano za valjanost sporazuma o konverziji kredita u švicarskim francima. Prijave smo poslali i sudu Europske unije i Europskoj komisiji, tako da očekujemo da će sud Europske unije pokrenuti postupak protiv Republike Hrvatske. Vrhovni sud je zanemario činjenicu da se potrošači niti jednom izrekom u aneksima nisu odrekli svojih prava na temelju direktive 93/13, niti je to uopće bilo dopušteno ugovoriti. Mi kao potrošači više ne vjerujemo našem pravosuđu, pogotovo Vrhovnom sudu, i tražimo da Europska komisija zbog toga pokrene postupak protiv Republike Hrvatske na sudu Europske unije. Vjerujem u Europsku komisiju i sud Europske unije. Vjerujem da će sud Europske unije konačno utvrditi kako su naši ugovori ništetni u cijelosti, jer ništetne su odredbe o glavnom predmetu i cijeni, a u takvom slučaju prema dosadašnjoj praksi naših sudova ništetni su i svi ugovori.